Nakon 5 dana konačno je pronađena hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Cijeli tjedan Hrvatska se javnost pita šta predsjednica radi na službenom putu za koji nitko ne zna. Zbog cijele priče, kada se vrati kući, Kolindu Grabar-Kitarović dočekat će i 3 prijave. 5 dana u Hrvatskoj je trajala potraga za predsjednicom. Kada je konačno potvrđena vijest da se nalazi u Americi, javnost je tražila pojašnjenje zbog čega. Ali niko nije mogao reći sa sigurnošću. Ja mislim da imate sve informacije. Predsjednica će uskoro doći. O detaljima kasnije. To što smo sukreatori, što vodimo vanjsku politiku, ne znači da se baš u svakom razgovoru moramo unaprijed konzultirati. 5. dan oglasila se i sama predsjednica, ali sa vrlo šturim informacijama. Susrela sam se s jako puno ljudi. Neki od njih ću vam sami objaviti na svojem Twitteru ili Facebook profilu da smo se sastali. Ali neki od njih jednostavno nisu imena koje žele biti prominentna u medijima. I ja to poštujem. Jel nam možete ipak neka imena otkriti? Pa naravno, niz članova kongresa. Niz članova kongresa u smislu administracije koja je republikanska, ali isto tako i demokratska. Za 5 dana boravka u SAD-u poznato je da se Kolinda sastala samo sa republikanskim senatorom Markom Rubijom, jer je on objavio fotografije na svom Twitter profilu. Hrvatski analitičari stava su da se na ovaj način degradira funkcija predsjednika te zemlje. Čini se da ni Ministarstvo vanjskih poslova Hrvatske ne zna mnogo o ovom putu. Siguran sam da su to važni susreti, a o svim detaljima, o tim susretima, naravno, po običaju će izvijestiti ured predsjednika. A prema pravilima, bez ovog ministarstva predsjednica i ne može na službeni put. Odlazak u SAD nije bio najavljen u diplomatskom biltenu, a zbog uskraćivanja informacija Komisija za odlučivanje u sukobu interesa primila je 3 prijave, pa o putu predsjednice već prikupljaju dokumente.